predsjednika Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti, profesora akademika Zvona Kusića, dekana Zagrebačkog medicinskog fakulteta, akademika Davora Miličića, ravnatelja HZZO-a, primariju Siniša Vargu i sad sve ostale druge uzvanike bih još mogao nabrajati, a posebice pozdravljam i sve bivše polaznike poslijediplomskih studija. A njih nije malo. 236 polaznika stekli su najbolja znanja u području menadžmenta u zdravstvu i to ponajprije zbog izvrsnih predavača. Bilo ih je mnogo, iz čak 12 zemalja. Evo, dok Tanja postavi prezentaciju, čast mi je, veselje doista da imamo ovakav skup na današnji dan. Dan kad se slave obljetnica, 10 godina, jedna lijepa okrugla brojka, se obično rekapituliraju uspjesi ili pak promašaju u proteklih 10 godina. I mi bi mogli reći da je u tih 10 godina doista bilo dosta razloga da govorimo o uspjesima. Na kraju krajeva najveći uspjeh su naši studenti. Impresivno je koliko je individualnih uspješnih karijera među tih 236 polaznika, ne samo u zdravstvenom sustavu Hrvatske, nego i u brojnim drugim zemljama u kojem su pojedinačno ili kao ekipe radili za druge vlade, za međunarodne institucije, za Europsku komisiju, za Svjetsku banku. Dakle, veoma smo zadovoljni tim rezultatom i možemo reći da očekujemo da će u narednih 10 godina biti prilike da upišemo jednak broj studenata i da će se oni jednako tako uspješno, individualno, timski i na sve druge načine razvijati. Ali zapravo najbolja prilika je ono što se zove lesson learned. Na kraju svakog sata profesori koji su prošli neku pedagošku metodologiju podvuču crtu i kažu evo da vidimo što smo naučili. Dakle, 10 godina je još bolja prilika za podvući crtu i vidjeti što se naučilo i moja 10-minutna prezentacija je zapravo koncipirana upravo na tome ne što smo postigli nego što smo naučili. Prva najvažnija poruka o tome što smo naučili je poruka koju povezujemo sa knjigom Malcolma Caldwella i naslova Outliers. Dakle, glavna poruka, možda ne samo za ovaj studij, nakon 10 godina, ne samo za zdravstveni sustav, nego za cijelo društvo i cijelu kulturu u kojoj živimo u Hrvatskoj, je trebate bar 10.000 sati ozbiljnog rada u 10 godina da bi postigli neki rezultat. I čini mi se da je to najvažnija poruka upravo u trenutku kad je nestrpljivost najvažnija komponenta socijalnih odnosa. Knjiga je briljantna, preporučam je za čitanje, demistificira sve velike karijere i sve velike uspjehe od Mozarta do Steve'a Jobsa, pokazujući da je talenat bez 10.000 sati upornog rada zapravo ne rezultira ničim. I uvjeren sam da i Hrvatskoj treba tih 10.000 sati do nekog ozbiljnog povijesnog turnarounda koji počinje sa 1.7.2013. To se vidi iz individualnih karijera svih naših polaznika. 10 godina onih koji su uporno radili na nekom projektu i rezultiralo izvanrednim karijerama. Druga važna poruka ili lekcija koju smo naučili je da je povezanost u današnjem svijetu, u svakom svijetu izuzetno važna
Jučer sam slušao na trećem programu Hrvatskog radija priču o značaju povezanosti za ljudska bića, odnosno konsekvencama izolacije. Što donosi osjećaj izoliranosti, što donosi osjećaj povezanosti, uključujući i briljantnu priču o Facebooku, društvenim mrežama i svemu ostalome, i što je stvarna povezanost, a što je samo simbolička ili ritualna. Kad govorimo o hrvatskom zdravstvenom sustavu, mislim da su tri povezanosti strahovito važne. Jedna je kako osigurati da povežemo strateške ciljeve, da li ćemo to zvati Zdrava Hrvatska 2020. Upravo se izrađuje strategija zdravstva za narednih 10 ili više godina. Kako te strateške ciljeve povezati sa utemeljenim sustavima znanja, što zovemo evidence-based medicine, evidence-based healthcare, i kako te sustave znanja povezati sa osposobljenim profesionalcima na svim razinama. Bez te povezanosti u toj vertikali, gdje su ljudi uvijek najvažniji faktor, uvijek i u svemu, jer i pojedinačno i kroz stanovništvo taj denominator rješava sve. Dakle, povezanost je ključna. Iduća važna poruka je učenje profesionalnosti i samokontroli. Znači, Hrvatska je 90-ih sa izborima ušla u sustav zapadne demokracije, ali mi nismo razvili kulturu poštivanja profesije i profesionalnih znanja. Banalno rečeno, to je osjećaj da svi misle da sve znaju, da se ne poštuje autonomija liječničke profesije, pravničke profesije, ekonomske profesije, naravno ne diktat, ali potreba za činjenicom da profesije same sebi nameću više standarde od zakona i da zakoni liječničke profesije su oštriji prema profesiji od općih zakona. Zato je to izuzetno važna poruka. Zatim, jedna možda neobična poruka za učenje, ali vrlo važna za naš trenutak. Unlearning je možda važnije za naše glave od learning. Mi ćemo morati isprazniti tu, rekao bi, misaonu kutiju od mnogo sadržaja s kojima smo opterećeni i koji nas sprečavaju u tome da razumijemo dramatično brze promjene s kojima se suočavamo. I svako od nas mora razmisliti što nosi u svojoj memoriji, bez obzira da li je to vezano uz uspjehe ili neuspjehe, što nas sprečava da razumijemo nove procese. Mi smo se trudili na studiju da doista povežemo taj proces learninga sa unlearningom. Konačno, činjenica da svako uči na svoj način, osjećaj za individualnost. Kad razmišljamo svih naših 236 studenata, čini mi se da su zapravo u menadžmentu ove tri karakteristike pokazale najveće predispozicije za uspjeh. Myself smart, znači intrapersonalnost, to su oni koji su uspješni zato što su sebični. Interpersonalnost, oni koji su uspješni zato što su orijentirani na zajednicu. I world smart, znači oni koji su razvili verbalne kapacitete. Naravno, najbolji su oni koji su razvili sve tri komponente. To ne znači da u drugim disciplinama kinetička, naturalistička, vizualna i ostala sposobnost ne znači bolje predispozicije. Na kraju, naučiti se zahvalnosti za sve ono što imamo ovaj tren u društvu, za sve ono što smo postigli, a ne cijenimo. I naravno, zahvaliti se svim ljudima koji su pomogli da na kraju ovaj studij bude uspješan studij. Profesorici Stavljenić, koja je kao ministar pokrenula ovaj studij, profesoru Primorcu koji je u trenutku kad je studij bio na prekretnici nam dao nesebičnu podršku, doktoru Vlahušiću, ministru Flegi, da ne nabrajam dalje, znači cijelom nizu ljudi sa fakulteta koji su i prije ili sada davali podršku o tome da se stvari nesebično i nesmetano odvijaju, i naravno jednoj odličnoj međunarodnoj ekipi profesora, suradnika, menadžera koji sudjeluju u realizaciji projekta svih ovih 10 godina. I naravno, tu su
desetine imena koje nismo mogli nabrajati. Sigurno sam pogriješio u tome da se nismo zahvalili još nekome, ali projekt je doista jedna velika društvena mreža. Na kraju, ono što je najvažnije da naučimo da u sebi, u studentima, u okolini ne ubijemo nikad dječju radoznalost i potrebu za time da onaj proces unlearninga povežemo sa osjećajem i potrebom za učenje novih stvari. I dakle, hvala vam lijepo svima koji ste danas ovdje. Nadam se da će idući 10 godina biti idući 10.000 sati. Hvala lijepa profesoru Oreškoviću. Poslijediplomski studij menadžmentu u zdravstvu omogućio je polaznicima stjecanje teoretskih i praktičnih znanja o menadžmentu zdravstvenog sustava i zdravstvenih usluga, naravno u skladu s principima temeljenih na dokazima. Medicina temeljena na dokazima je nešto što se neosporno uči na Zagrebačkom medicinskom fakultetu. Pozdravljam dekana, akademika Davora Miličića. Poštovani gospodine predsjedniče Republike Hrvatske, poštovani gospodine ministre, poštovani gospodine predsjedniče Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti, poštovana ravnateljice škole narodnog zdravlja Andrija Štampar, važne sastavnice našeg fakulteta i na kraju poštovani profesore Oreškoviću. Kao prvo želim vam zahvaliti na ovoj okrugloj obljetnici jednog vrlo modernog poslijediplomskog studija koji se zove jednom modernom imenicom menadžment u zdravstvu ili ne znam točno reproducirati naziv. Ja sam vrlo ponosan što je ovaj studij usidren na našem fakultetu, jer bi on bi mogao biti usidren i negdje drugdje, na ekonomskom fakultetu, sveučilišta u Zagrebu ili bilo kojeg drugog sveučilišta, na nekom drugom visokom učilištu, sastavnici našeg sveučilišta ili nekog drugog sveučilišta. Stoga je nama koji smo djelatnici ovog fakulteta čast što se ovaj studij koji je međunarodno prepoznat odvija već 10. godinu uz jednu široku potporu, kao što ste vidjeli, vrlo uglednih ljudi, različitih struka iz političkog, javnog, znanstvenog života, dakle uz potporu tih ljudi odvija na našem fakultetu. Dobro je da se odvija na medicini, jer ja ponavljam vrlo često svojim studentima da je rijetko koja struka, rijetko koja profesija toliko široka i zahtjeva interdisciplinarnost kao što je to struka liječnika, kao što je to struka doktora medicine i svih onih koji nama pomažu da bismo bili što bolji doktori. Dakle, na ovom fakultetu postoje laboratoriji molekularne biologije, na ovom fakultetu postoje obdukcijske sale, na ovom fakultetu postoje operacijske sale gdje se otvaraju koronarke u akutnom infarktu miokarda, ugrađuju elektrostimulatori, operira mozak. Na ovom fakultetu postoji i škola narodnog zdravlja Andrija Štampar, koja se bavi javnim zdravstvom, jednom vrlo važnom sastavnicom sveukupne medicine. Prema tome, poziv liječnika je takav da doista omogućuje vrlo širokom rasponu individualnosti da nađu za sebe ono što je za njih najprimjerenije i da njihov intelekt i njihov talent dođe ponajviše do izražaja. Upravo zbog toga mi smo nedavno na fakultetu osnovali Centar za profesionalnu orijentaciju u biomedicini i zdravstvu kako bismo ponajprije našim ponajboljim studentima mogli dati pregled onih radnih mjesta koja će se u domovini otvarati u nekom doglednom vremenu, kako bismo ponajboljima pomogli da dobiju ono radno mjesto i da se usmjere u onu struku medicinsku koja im je najprimjerenija, koja najbolje odgovara njihovim interesima, ali kako bismo i svim hrvatskim liječnicima omogućili da nađu svoje mjesto pod suncem ovdje u domovini, u kojoj liječnika nedostaje, kao što znate, i mi dajemo svoj obol ovaj fakultet onoliko koliko može. Naravno da su liječnici u pravilu osobe vrlo širokoga interesa, o čemu svjedoče eto i ovdje neki nazočni. Naš profesor Mirando Mrsić je ministar u Vladi Republike Hrvatske, a jedan drugi profesor koji je ministar zdravlja se također sprema doći na ovaj sastanak. Prema tome,
Nama je vrlo drago što su liječnici ne samo istaknuti u svojoj uskoj struci, nego što zapravo dobivaju priliku djelovati na širokome društvenom planu, utjecati na društvena zbivanja, krojiti strategiju i medicinske znanosti i prakse u Republici Hrvatskoj, ali i mnogo šire. Dakle, krojiti strategiju, ne znam, mirovinskog sustava i mnogih drugih dijelova koji su bitni za napredak ovoga društva. Na ovom studiju koji traje 10 godina nije bilo jako mnogo polaznika. I to je dobro. Ako sam dobro zapamtio, bilo je negdje oko 260 polaznika. To upravo govori o tome da je ovaj studij težio brušenju izvrsnosti, da nije težio masovnosti. I karijere onih koji su ovaj studij završile najrječitije govore da je sigurno barem dijelom ovaj studij pomogao u njihovom daljem profesionalnom razvitku. Mi liječnici, naravno, svakodnevno smo suočeni s donošenjem nekih odluka, odluka koji se tiču naših bolesnika, odluka koji se tiču skupina bolesnika, ali mi smo također, posebno u modernome okružju, svakodnevno suočeni i s različitim drugim upravljačkim izazovima, kako racionalno upravljati vrlo limitiranim budžetima za zdravstvo, kako surađivati međusobno u različitim strukama kako bismo uz najmanje troškova i najučinkovitije u najbržem vremenu za naše bolesnike i za naše zdravstvo polučili najbolje rezultate. Prema tome, sve treba znati, o svemu treba učiti, ništa nije dobro improvizirati. I ja mislim da će ovo društvo biti puno uspješnije jednoga dana kad će prevladati masa dobro obrazovanih ljudi koji će biti kompetentni i koji će se onda kao kompetentni, obučeni, kritični, međunarodno isto tako osviješteni stručnjaci moći suočiti s vrlo teškim zadaćama i izazovima koje nam donosi budućnost. Naravno, i sadašnjost je bremenita, kao što svi znamo, vrlo velikim izazovima i stoga je vrlo potrebno da svi oni koji prihvaćaju javne i ostale funkcije budu svjesni svoje odgovornosti, ali isto tako da ih ne bi smjeli prihvaćati ako nemaju određenu razinu kompetencije. Ovaj fakultet možda kao niti jedan drugi treba i društvu odašiljati poruke u ovome smislu. Dakle, da moramo brusiti vrsnoću, da moramo nastojati obrazovati kompetentne stručnjake na svim razinama, da su posebno odgovorni oni koji naravno obnašaju one funkcije i one dužnosti koje imaju izravne reperkusije za sadašnjost i budućnost društva i da kao liječnici ili oni koji nama pomažu da budemo bolji liječnici, na ovom fakultetu ima i pravnika i sociologa i fizičara i kemičara i biologa i tako dalje, dakle da trajno odašiljemo poruku humanizma i potrebe skrbi za bolje društvo, jer jedino tako ćemo dugoročno moći opstati i kao narod i kao država, a onda ako gledamo globalno i kao čovječanstvo na ovom prekrasnom planetu. Prema tome, nakon ovog malog filozofskog pjesničkog završetka, konkretno dakle želim završiti, čestitam na ovom studiju, želim vam još mnogo uspješnih godina, još mnogo uspješnih generacija studenata koji će, nadamo se, i stekavši ova znanja, postati lideri hrvatskoga zdravstva. Hvala lijepa. Hvala lijepa i akademiku Miličiću. Ovaj poslijediplomski studij pokrenut je upravo ovdje u Školi narodnog zdravlja. Pozdravit će vas i direktorica škole, profesorica Jadranka Božikov. Poštovani gospodine predsjedniče Republike Hrvatske, osobita mi je čast i zadovoljstvo pozdraviti vas već drugi put u školi. Zahvaljujem što ste nas evo počastili pred 2 godine. Za one koji ne znaju, pridružili ste nam se u obilježavanju Svjetskog dana zdravlja, a danas evo slavimo, odnosno obilježavamo 10 godina našeg studija.
Također s osobitim zadovoljstvom pozdravljam predsjednika Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti, akademika Kusića, a i gospodina ministra Miranda Mrsića, ministra mirovinskog sustava i rada. Znači, ministra koji će nam svima na kojeg svi moramo misliti. Naravno, i primarijusa doktora Sinišu Vargu, koji je zapravo, kao i našeg gospodina dekana, računam u uvažene danas uzvanike i goste, međutim i u domaćine, jer su svi profesori ovog fakulteta, a ne bi trebali biti. Na čelu akademije imamo dakle profesora našeg fakulteta i u još jednom ministarstvu, osim Ministarstva zdravlja, a doktor Varga je barem završio postdiplomski ovdje. Dakle, pozdravljam naravno i sve vas nazočne, nekadašnje i sadašnje polaznike poslijediplomskog studija iz menadžmenta u zdravstvu. Neću duljiti i neću puno govoriti o povijesti, ali moram ipak početi. Zahvaljujem gospodinu dekanu na ovim riječima. Škola se bavi javnim zdravstvom i od svog osnutka prije više od 80 godina zapravo je radila na dva polja. Jedno je najbolje sažeto u Štamparovoj maksimi: narod treba proučavati, narod treba poučavati. Naučila sam ju od naših prethodnika, starije generacije, i doista škola je od svoga postanka na tome radila. A drugi pravac djelovanja škole, možda još čak više izražen prije Drugog svjetskog rata, je bilo prema organizaciji zdravstvene zaštite, organizaciji zdravstvenog sustava, zdravstvenom prosvjećivanju ili zdravstvenom odgoju i intervencijama u populaciji. Dakle, bavimo se populacijom, a ne pojedincem kao naši kolege, profesori u koje, kliničari koji imaju pred sobom pacijenta. Sa škole smo uvijek gledali na populaciju. Naravno, u to spada organizacija zdravstvene zaštite, zdravstveni menadžment. Ja bih više volila da se to zove upravljanje u zdravstvu, ali tako se je zvao taj studij nekada. Ja osobno sam ga završila prije. Dakle, planiranje i upravljanje u zdravstvu je, odnosno zdravstvene zaštiti. I što reći, škola već nosi s ponosom već dulje od 60 godina, odnosno 50 godina, ime Andrije Štampara. Vi znate da je, evo sad će uskoro biti upravo 64. obljetnica od prve osnivačke skupštine Svjetske zdravstvene organizacije, na kojoj je nakon dvije godine rada i predsjedanja i vođenja one interimne komisije Andrija Štampar aklamacijom izabran za predsjedavajućeg osnivačke skupštine Svjetske zdravstvene organizacije, koja je trajala točno mjesec dana u Ženevi, zasjedala je mjesec dana i zadnjeg dana, ja sam si ovdje donijela kao podsjetnik, zadnjeg dana te skupštine pronašli smo ploču na kojoj je snimljen Štamparov govor, to smo i izdali kao disk, i zaključno u tom govoru on je najavio da će Svjetska zdravstvena raditi u godini 1949. na šest prioritetnih međunarodnih problema, a to su malarija, tuberkuloza, spolne bolesti, zdravlje matere i djeteta, prehrana i ono što se tada zvalo higijena okoliša, dakle zdravstvena ekologija. Jel? To su bili prioritetni međunarodni problemi 1948. godine. Situacija se izmijenila i profesori ove škole su bili ti koji su radili na eradikaciji malarije i ranih 1950. godina. Malarija je eradicirana u Hrvatskoj i tadašnjoj Jugoslaviji, dakle prije ne tako davno. Danas, međutim, problemi su drugi. Profesor Orešković je spomenuo Zdravu Hrvatsku 2020. Znate da mi djelujemo, odnosno pripadamo Europskom uredu Svjetske zdravstvene organizacije. Sa osnutkom Svjetske zdravstvene napravljeni su uredi.
Europskom uredom svjetske zdravstvene i strategija za zdravu Europu 2020. Temeljena je zapravo, naravno potreban je zdravstveni sustav, ali temeljena je na dva prioritetna problema koja su prepoznata u Europi i prethodili su izvještaji Ilone Kigbuš i Sir Michaela Marmota, a radi se o debljini i socijalnim nejednakostima u zdravstvu. Dakle, to su danas ne malarija i tuberkuloza više, ali ovi su problemi pred nama i pred cijelom Europom kojoj se nadamo priključiti evo sljedeće godine. Dakle, ima još dosta posla za javno zdravstvo. I u tom smislu zahvaljujem vam na podršci koju znam da svakodnevno pružate naporima profesionalaca. Hvala. Hvala lijepa i profesorici Božikov. Menadžment u zdravstvu polazili su polaznici različitih struka, dakle i od medicinara i od sociologa, psihologa, farmaceuta, pravnika, da ne nabrajam sad sve te struke. A o obrazovanju i životu menadžera u Hrvatskoj, to jest kakav je onaj pogled sa zapadne strane, govorit će nam Gordan Kožar. Cijenjeni gosti i dragi prijatelji, iznimno mi je čast da ovom prilikom mogu eto i usmeno čestitati na 10 godina poslijediplomskog studija menadžmenta u zdravstvu. Ja iz osobnog iskustva znam ono što je profesor Rešković spomenuo, da 10.000 sati je minimalno da se napravi neke kvalitetne promjene. To mi svi možemo svjedočiti koji smo sad na nekakvim istaknutim funkcijama, na istaknutim radnim mjestima. Jednako tako želio bih ovom prilikom reći da moj background je vezan uz prediplomsko ili dodiplomsko studiranje u Americi i mislim da sam jako ponosan na to. To je bilo na University of California, Berkeley, i nadam se da vaši studenti i vaši profesori jednako tako znaju cijeniti i držati se skupa, jer vrijednost svake edukativne institucije je zapravo u ljudima koji se obrazuju i koji rade u njoj. Inače, sveučilište Berkeley je jedno vrhunsko sveučilište koje ja volim jako puno hvaliti, kao što sam rekao, jako sam ponosan na to, čiji studenti, bivši profesori, znanstvenici imaju preko 70 Nobelovih nagrada. Jednako tako, u sklopu tog fakulteta funkcionira i School of Public Health, koji je i primjer, a vjerujem da su američka sveučilišta kao jedno od najboljih mogu biti i uzori, da se poslože programi koji mogu uspješno funkcionirati, jedan od najboljih javnozdravstvenih sveučilišta u tom smjeru. Ono što možemo naučiti od njih i iz svog iskustva mogu svjedočiti je da je taj interdisciplinarnost i transdisciplinarni pristup u učenju nešto što u modernom svijetu jedino može pronaći konkretna rješenja. Ja imam jedan background političke ekonomije koja se temelji na ideji da ne može se u potpunosti razumjeti politički sistem i trendovi bez osnovnih znanja ekonomskih, gospodarskih stvari i alata. Pa tako i u menadžmentu zdravstvu, ta multidisciplinarnost je izuzetno bitna. Vidio sam vaš program i sjajno izgleda i čestitam na tome i vjerujem da u budućnosti ta međusobna suradnja s raznim sveučilištima, imate sjajne predavače iz Engleske, Velike Britanije i iz drugih sveučilišta, mislim da je temelj toga. Naime, najveća vrijednost i Berkeleya je ta multikulturalnost, pristupnost različitih religija, raznih backgrounda, jer je to što omogućava rješavanje problema iz različitih perspektiva. Eto, da skratim priču, s obzirom da smo na knap s vremenom, ovom prilikom još jednom vam čestitam i želim vam puno uspjeha i također čestitam svim vašim polaznicima koji su napravili značajan iskorak u karijeri, u javnom zdravstvu, jer je to i budućnost popravljanja sustava javnog zdravstva koji nas sve na neki način kače. Sretno i puno uspjeha. Hvala lijepa i Gordanu Požulju. Napredak medicine, tehnologije i otkrića novih lijekova svakodnevno povećavaju troškove dijagnostike i liječenja i zato nije nimalo lagana zadaća raspodijeliti 22 milijarde kuna, koliki je zdravstveni proračun, barem onaj kojim raspolaže Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje. Pozdravljam i ravnatelja Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje, primarius doktora Siniša Vargu. Ja se zahvaljujem. Evo, časni uzvanici, dragi kolege i kolegice, dragi prijatelji sa studija. Čast mi je biti član druge godine, druge generacije, koja je najbolja generacija svih, jel tako?
Tako, bravo. Jer svi znamo prva generacija koja je bila odabrana generacija, ali prvi mačići nećemo o njima puno govoriti, jel tako? Ja nisam sam birao ovaj naslov, malo je provokativni naslov od mog učitelja profesora Oreškovića i mi je bio zadan, pa sam puno dumio kako bi obradio ovu temu. Prvo sam išao na šaljivu stranu, ali ipak idem malo ozbiljnije. Pa kad govorimo o samom pitanju koliko znanja uopće za upravljanje i uopće kako se pristupa pojmu 22 milijardi kuna kao takvom koji je zdravstveni proračun, ja prilazim njemu sa velikim strahom poštovanjem, da li je 1000 kuna ili moj minus na mom tekućem računu ili se radi o 22 milijarde ili cjelokupnim državnim proračunom, jednako se pristupa sa pristupom da je potrebno znanje i puno iskustva da bi se znalo s tim upravljati. Sa stalnim napretkom tehnologije i pogotovo informacijske tehnologije bombardirani smo sa sve više informacija. Podaci, sirovi kao takvi imaju sve veći i veći obim. Način na koji mi njih sublimiramo i stavljamo u oblik informacije, a konačno način na koji koristimo i primjenjujemo, to je ono što zovemo znanje, a razmjerno u odnosu na količinu koliko imamo toga je sve manje i manje. Po pojmom upravljanjem znanjem kao takvom, to je jedan znanstveni pristup, to znači sustavni proces prepoznavanja i prikupljanja i prijenos tih informacija u neku svrhu. A svrha je da potičemo kreativnost, kompetencije i poboljšanje naš svakodnevnog rada. Tri elementa sačinjavaju taj sastavnice tog upravljanja. Prvi osnov su komunikaciju zajedni, znači ljudi međusobno komuniciraju o nekom sadržaju, to su ključni procesi upravljanja s tim znanjem i koristimo nekakve alate, to je danas najčešće računalna tehnologija. Stalno se govorilo o informacijskog doba pred kraj hladnog rata prošlog stoljeća, onda se stalno govorilo o informacijsko doba kao ključ svega, međutim, mi smo već prevazišli to razdoblje. Danas se govori o informacijskoj ekonomiji, gdje se vrlo dobro zna da onaj koji danas vlada svijetom je onaj koji raspolaže sa znanjem, patentima i to je i ona vrijednost koja čini njegovo bogatstvo, a ne više materijalni resursi. Zašto uopće hoćemo upravljati sa znanjem je prvenstveno olakšavanje i razvijanje kulture timskog rada. Kod zapošljavanja znanje kao tako postoji preuzimanje primat, a isto tako kad upravljamo sa ljudskim resursima, više taj autorativni top-down sistem je već polako prošlost. Moramo imati kulturu razmjena mišljenja i delegiranja i decentralizacije odlučivanja. Kad idemo dijagnosticirati samo ukratko kako izgleda današnji status upravljanja znanjem, još uvijek smo na prilično niskom nivou, međutim, pogotovo u zdravstvenom sustavu, sve više i više imamo podlogu u informacijskoj tehnologiji da možemo prikupljati sve više informacija, međutim, zatečeno stanje je tako da se jako slabo upravlja sa tim zapisima koje imamo. Samo podatak Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje sad ovog trenutka ima preko 350 milijardi raznih zapisa. Kako se to sublimira u nekakav oblik za donašanje odluka kao takvih nije prepoznat. Upravo se uvađa sustav poslovne inteligencije s kojim možemo pravovremeno i trendirano raditi dobre projekcije budućnosti. Dakle, taj zamašnjak u velikoj informatizaciji, opet napominjem da je zapravo i previše informacija da bi mogli kvalitativno donijeti pravodobne odluke, može dalje. A isto tako imamo, isto zatečene su nekakve teze da slabo organiziran puk, odnosno obrazovan puk je lakše s njima upravljati. Ja sam apsolutno protivnik takve teze. Što više imamo educirano osoblje i upravljački kadar, naročito imamo veće šanse da možemo se ići prema naprijed. Može dalje. Znači, odredili smo se nekakve ciljeve, pogotovo Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje, općenito u zdravstvenom sustavu. Ja se nadam da i ostali resori u Vladi Republike Hrvatske preuzimaju isti momentum. To znači da informacije kao takve nam služe za brže i bolje donašanje odluka. Evo sami primjer, ovaj prvi put kad sam držao ovu prezentaciju bilo 2003. godine, pa je tu bio podatak da kad se riječ zdravstvo, odnosno zdravlje,
izguglalo 2003. godine, dobili smo tada čak 103 miliona zapisa, danas je to 809 miliona zapisa o pojmu zdravstva. Tako da vidimo taj eksponencijalni trend za povećanje tih informacija. Znači, hoćemo povećati mjerljivu učinkovitost u razvoju i pruženju zdravstvenih usluga. Ponavljam, način na koji donošenje odluke mora biti utemeljene na dokazima, isto ne samo u medicinskom dijelu, nego i u upravljačkom kao takvom. I može dalje. Moramo polako odstupiti od nekakvih tradicionalnih modela kakve imamo. Još uvijek dan danas imamo tri razine primarne, sekundarne i tercijarne zdravstvene zaštite i način koji se te odluke donašaju kao takve su stare, već vidimo tu preko 3000 godina. Zagovara se jedan novi model koji je baziran na informacijskoj tehnologiji gdje primarna zdravstvena zaštita zauzima više jednu centralnu, a ne baznu poziciju. I evo, čisti primjer, jedan, bio sam u Kanadi nedavno na konferenciji vezano za informatiku u zdravstvu. Oni sad imaju princip da laboratorijski tehničar, patolog uzima preparat, digitalizira ga, šalje ga u Australiju na očitanje i dok se on probudi, drugi dan je već nalaz gotov. Prema tome, ta globalizacija kao tako kroz informacijsku tehnologiju zauzima sve više i više primata. Pacijent ima tu jednu ključnu ulogu u tim raspolaganjem tim informacijama i to nikad ne smijemo njega izmaknuti iz te centralne funkcije, a tri načina upravljanja s tim informacijama da definirate jasne standarde, daje nam pouzdanu zdravstvenu zaštitu, a isto tako mi imamo mogućnost boljeg monitoriranja što se sve skupa dešava. Posljednje vrijeme se počelo baratati sa ovim jednim terminom prosvjećenog apsolutizma. Neki su pobornici toga, neki nisu. Evo, ja u principu nisam za to, jer despotizam kao takav je pokazalo nekoliko slučajeva da je dao nekakve dobre rezultate. Međutim, više slučajeva smo imali i izazvanih svjetskih ratova i genocida itd. Dakle, koliko je znanje potrebno za upravljanje za 22 milijardi kuna, da li znamo odgovoriti? Ja mislim da je manje nego što se općenito generalno misli, ali mnogo više nego zapravo koliko imamo trenutno na raspolaganju. Sve razine odlučivanja i radnika u zdravstvenom sustavu mora imati svoju odgovarajuću razinu edukacije, pa tako svi mi koji smo završili poslijediplomski studij vrlo dobro znamo cijeniti i primjenjivati to što smo stekli, ta znanja na... Može dalje. Što smo stekli na studiju. I ovo što je jako bitno, isto tako ja naglasiti da je znanje bitno, ali vizionarstvo i maštva i gledanje šire nego kutije u kojoj se trenutno nalazimo je isto tako bitna. I ja vam se zahvaljujem na pozornosti. Hvala lijepa doktoru Vargi. Već smo čuli da su mnogi polaznici ovog studija postali vrlo uvažene osobe, dakle i od profesora i od docenata, predsjednika stručnih društava, do gradonačelnika, ali i ministri. Sa nama je ministar rada i mirovinskog sustava, profesor dr. Mirando Mrsić. Izvolite, profesore. Hvala lijepo. Za razliku Siniše, mi smo bili prva generacija, na neki način smo mi utirali put, to je profesorica Stavljanić. Kada smo krenuli ovo, ovi iza nas su se javljali na natječaje, pa su pisali molbe. U nas je to bilo oktroirano, dobio si nalog, ideš tamo nešto učit što nisi znao što bi trebao, imali smo skripte, još nismo imali, ovi danas imaju i povijest, pa imaju i šta će raditi, gdje će raditi. Mi smo bili takozvana pionirska generacija, kao što su oni nekad odlazili u Ameriku, tražili Indiju, pa onda našli Ameriku, tako smo mi u svemu ovome tražili sebe. Ovo, možemo samo natrag. Da. Dakle, ovo dole LHMS, da ne kaže Stipe da odmah greško dinje lapsus mand, mi kažemo leadership and management of health system. Ja mislim da ono što smo mi ponijeli iz ovoga leadership in health management system,
Dakle, nešto što smo ponijeli sa sobom nakon ovog studija, koje nam omogućilo da pogledamo neke stvari drugačije nego što smo ih poimali, drugačije što smo učili u medicini. Medicina se naučila da kada imamo pacijenta pred sobom, kada imamo ograničeni broj informacija, da na temelju tih ograničenih broja informacija moramo donijeti odluku. To je nešto što možda i nas, evo, doktore u politici, ono uvijek pitaju koga vraga radite u politici, vi ste svi doktori, želite svi pomoći pacijentima, ali s druge strane doktori imaju jednu prednost da odlučuju na razini nedostupnih informacija, na razini znanja, ono što ste stekli na znanje na fakultetu, iskustva, ali i kooperacije među kolegama. Dakle, to je nešto što i politika je negdje tu blizu. Politika isto odlučuje na vrlo, vrlo malom broju informacija i ono što je isto važno, da kada odlučujete, onda je odluka koju donesete uvijek bolja nego odluka koju ne donesete. Jer ako ne donesete odluku, onda za pacijenta neće biti dobro. Ako donesete odluku, ona može biti dobra, a može biti i kriva. Ali imate i kolege i svih oni koji će vidjeti da je ta odluka nije dobra, koju će onda ispraviti. Znači, najbolje je donijeti odluku i to je nekakva naša prednost. Ono što sam ja ponio iz ovog studija, već je 10 godina, nisam ni mislio da je toliko vremena prošlo, je nešto što bih htio podijeliti i s vama. Malo je neobično, kad je, to je isto bilo oktroirano, tipa rekao, moraš govoriti tome, ti si bio tamo prvi si, pa onda izvoli reći koja su ti iskustva. Svaki od nas ima svoje iskustva, svaki nas je iz ovoga nešto ponio, a ja mislim da ovaj studij je izuzetno važan i za cijelu Hrvatsku, za cijelo hrvatsko zdravstvo, jer nas uči nekim stvarima koje se ne mogu naučiti na fakultetu. Dakle, leadership je bio motivacija. Bila je motivacija da nešto naučimo, da nešto novo doznamo. On je bio i čovječnost. Znači, u taj hladni dio ekonomije smo unijeli onaj svoj humani dio koji smo učili u medicini. S druge strane, je bio na neki način karizmatičan, jer je nešto novo što u Hrvatskoj u tom trenutku nije bilo. Ja sam mislio, hoće li taj studij opstati ili ne, ali je doveo do toga da se i u drugim dijelom ekonomije, tu je profesor Srić, oni odavno taj sustav njeguju, ali u Hrvatskoj ipak u zdravstvu toga sustava takvog načina razmišljanja nije bilo. Imao je viziju što to treba biti, imao je viziju kako taj sustav, i tu je profesor Rečković koji je pokrenuo taj studij, profesorica Stavljanić, imali su viziju što taj sustav treba nas naučiti i što sa tim sustavom trebamo dalje raditi. S druge strane, imali smo i dozu empatije, jer vodstvo, vođenje je i suosjećanje. Dakle, onaj dio koji je u nama možda bio zatomljen hladnim nekakvim razmišljanjima o medicini, je i ovom dijelu smo, i kooperacijom sa svojim kolegama, radom u grupama, smo i taj dio razvijali u sebi. I ono što je važno, bilo je posvećenje cilju. Želili smo da taj sustav zaživi, želili smo da studij završimo i mislim da smo mi svi iz naše generacije završili, da nije bilo oni koji su, možda zato što je bio dekret, pa je bilo, nema, imate završiti i gotovo. Možemo dalje. Dakle, i ono što je važno, ovaj studij je prihvaćen. Dakle, prihvaćen je u društvu kao nešto novo, kao nešto što je stalno, i sad bez ovoga jasno da u tome ne možemo dalje ići. Kad govorimo o leadershipu, o vodstvu, vođenju, to je strast. Svi mi koji smo u tome bili, neki smo se našli u tome, neki se nismo našli. I kad pogledate presjek naše generacije, išli smo u raznim pravcima, ali većina je iz ovog studija dobila jednu novu dimenziju i možda krenula u nekom drugom pravcu koje nismo ni sanjali da ćemo krenuti. I učinkovitost, ono što Hrvatskoj možda u ovom trenutku fali, a to je da moramo biti brzi, efikasni, učinkoviti, jer jednostavno na takav način možemo samo se izvući iz situacije u kojoj jesmo, i mislim da to u svakom slučaju radimo. I ono što je važno, team building.
Ostali smo svi manje više negdje u nekim vezama, čujemo se, ne čujemo se, ali se uvijek prepoznajemo i na neki način se stvara jedan dio ljudi koji su kroz ovaj sustav došli do toga da je važno da zajedno se razgovara, da je važno da se stvari rješavaju, a rješavaju se zajedničkim radom. I za kraj sam želio pokazati da leadership, odnosno vođenje, upravljanje je nešto što svi mi imamo u sebi, niko to, da to nema, samo pitanje da li to znamo otkriti. S druge strane, je isto nas je naučilo da je vrlo lako reći da, to evo svjesni smo ovih dana, da nam je bilo najlakše i nama u Vladi reći da, možemo to, da ćemo, imamo, ali vrlo teško je reći ne i treba imati snage reći ne. S druge strane, ovo je jedna rečenica koja mene uvijek fascinirala, je novi koji se bave menadžmentom će možda malo biti skeptični prema ovome, ali u svakom slučaju je ova rečenica koja je i kroz studij me vodila i koja je nekako determinirala i nekakve moje pravce rada. S druge strane, vođenje i vodstvo je djelovanje. Ako sjedite, ako ne radite ništa, niti je dobro vama, niti onome o kome se vi brinete, prema tome potrebno je djelovati i stalno ići. I ono što vodstvo i vođenje uvijek karakterizira, da uvijek morate vidjeti na kraju tunela svjetlo i da uvijek morate pružiti nadu i da ono što se danas događa, da ima razloga zašto je to tako, da bi za sljedeće razdoblje u nekom vremenu se vidjelo svjetlo iz tunela. I važno je djelovati, raditi. To što zapišemo, stavimo, zalijepimo negdje, neće pomoći nikome. Možda će pomoći, umirit će nam savjest da smo eto to zapisali, znamo da to treba napraviti, ali važno je da te stvari se naprave. I uključiti sve. To smo učili, naučili, radimo to. Ono što je najvažnije je gledati izvan kutije, izvan out of the box. Evo sad jedna stvar koju mi sada radimo, koja će biti sljedeći ponedjeljak, je da želimo vidjeti kako će biti obrazovanje i tržište rada u Hrvatskoj 2025. godine. Davno, daleko, i imat ćemo tu konferenciju, ali na jednom vrlo neobičnom mjestu. Imat ćemo u vrtiću, u Malešnici, gdje će ta djeca za 12 i 13 godina biti na pragu fakulteta. Dakle, način kako možemo uključiti one male kikiće koji će eto s nama biti na toj konferenciji. Imali smo isto tako jedan intervju s njima, što oni misle što će biti, pa su, ja neću otkrivati tajne, bila su vrlo, vrlo zanimljiva pitanja. I ono što vodstvo i vođenje karakterizira, da imate tim koji će uspjeti ako ga dobro vodite i da ga morate motivirati, da morate otkriti talente i mogućnosti u svom timu, da morate komunicirati, bez komuniciranja nema tu niti u policiji, niti u vodstvu tima nema uspjeha, mora se komunicirati, zatvorenost rađa nesigurnost. I ono što u timu uvijek treba, ljude koji možda sporije rade, nemojte nikad reći vi ne možete ovo, vi ste prespori, ima ko to radi brzo. I imate i ljudi koji rade sporo, temeljito i bit će vam dobri u timu. I podizati ljestvicu visoko, ne samo za sebe, morate prvo za sebe, a onda i za tim. Ako podignete visoko, onda ćete imati uspjeha i ne treba se bojati velikih provalija. Vođe uvijek ili vodstvo uvijek kažu da vođa ili vođa tima bez tima nije vođa, prema tome uvijek je važno da kreirate tim. I ono što je, možemo dalje, što je važno je da Theodore Roosevelt je davno rekao da treba se pokrenuti, a ne stajati. Dakle, možete premostiti ovako velike udaljenosti, a našim učiteljima poruka
Profesorica Stavljenić je tu, hvala vam što smo pokrenuli taj studij, drugi su nastavili. Dakle, učitelji nam otvaraju vrata, a mi moramo proći kroz ta vrata sami i krenuti na svoj put. Hvala vam lijepo. Difference between left and right side. The